Lijep pozdrav poštovani gledatelji. I u tjednu iza nas odluke novog američkog predsjednika Donalda Trumpa privlače pozornost svjetske javnosti, ali i brojne političke reakcije. Nakon nekoliko Trumpovih opaski, njemačka kancelarka Angela Merkel ne ostaje dužna. Na zajedničkoj preskonferenciji za medije njemačke kancelarke Angele Merkel i premijera Švedske Stefana Lofena, Merkel je oštro reagirala na zabranu ulaska izbjeglica i građana muslimanskih zemalja u Sjedinjene Američke Države. Naime, zabranu je proglasio novo izabrani američki predsjednik Donald Trump. Nemoguće se boriti protiv terorista glede njihove boje kože i etničke i vjerske pripadnosti. Uvjerena sam da ni prijeko potrebna i odlučna borba protiv terorizma ne opravdava stavljanje građana određenog porijekla ili vjere pod kolektivnu sumnju. Premijer Švedske Lofven također je izrazio zabrinutost zbog Trumpove odluke. Veoma pogrešna i krajnje zabrinjavajuća odluka. Takva odluka negativno će utjecati i na Europljane s dvojnim državljanstvom. Potrebno je da što prije ukine ovu odluku. Trump je odlučan u svojoj odluci i ističe da nije riječ o zabrani čija su meta muslimani, te da njegova odluka nema nikakve veze s vjerom, nego da je riječ o terorizmu i sigurnosti Sjedinjenih Američkih Država. A srpski član bosansko-hercegovačkog predsjedništva Mladen Ivanić posjetio je Mostar. Među brojnim temama dominirala je ona koja se odnosi na trasu koridora 5C koja navodno ugrožava stanovništvo južno i jugoistočno od Mostara. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić boravio je u jednodnevnom posjetu Mostaru, sastao se s koordinacijskim odborom srpskih organizacija u Mostaru te sa skupinom srpskih povratnika koji imaju probleme s imovinom zbog izgradnje koridora 5C kroz mostarsko gradsko područje jugoistok. Na sastanku s koordinacijskim odborom srpskih organizacija u Mostaru, Ivanić je razgovarao o zapošljavanju Srba u Mostaru, o povratku i rekonstrukciji objekata i o konstitutivnosti Srba u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Posebnu pažnju smo obratili u razgovorima oko izmjena izbornog zakona u dijelu koji se odnosi na Mostar, kako bi se napokon održali izbori u Mostaru, jer objektivno, sagledavajući situaciju, oni koji su najzainteresovaniji za provođenje izbora je upravo srpski narod. Jer oni ne mogu da utječu na raspodjelu budžeta grada Mostara, niti mogu da participiraju sa određenim dijelom sastava kako bi zadovoljili neke svoje potrebe. Više puta sam bio, vi ste svjedoci ovdje, i uporno insistirao na tome da rješenje za grad Mostar ne može biti kompletno bez adekvatne pozicije srpskog naroda u Mostaru. Da grad Mostar ne može biti kompletan bez afirmacije Srba u ovom gradu i uporno sam na tome insistirao i trudit se dok god to bude zavislo od mene da insistiram i mislim da je to korisno. Vujadin Berberović, stanovnik naselja Ortiješ, ističe suradnju s Ivanićem u rješavanju problema s izgradnjom koridora 5C. Nije ovo borba samo za Srbe, ovo je borba za čitavu dolinu, južnu dolinu grada Mostara i prema tome nastojat ćemo, postižemo rezultate. Na prvom mjestu zdravlje ovdje u pitanju, sljedeće ekonomija, pa ekologija, turizam, a nama bi bilo uništeno preko 80%, evo konkretno ako govorimo o Srbima. Nakon sastanka Ivaniću je uručena povelja zbog nesebične pomoći Srbima u Mostaru. Za registraciju poduzeća u Federaciji Bosne i Hercegovine potrebno je, vjerovali ili ne, 67 dana. Što je previše, previše je. Današnje poslovno okruženje ne trpi sporost. Kako unaprijediti proces registracije poslovnih subjekata, pitali su se na stručnom skupu prošloga tjedna u Mostaru. Kako unaprijediti proces registracije poslovnih subjekata u Federaciji Bosne i Hercegovine? Tema je stručnog skupa održanog u prostorijama Ministarstva gospodarstva Vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Naime, proces registracije poslovnih subjekata je jedan od najvažnijih faktora koji utječu na poslovno okruženje u Bosni i Hercegovini. Za registraciju poslovnog subjekta u Federaciji Bosni i Hercegovini potrebno je 67 dana, što je znatno više u odnosu na zemlje u regiji. Naravno da je ovo u nadležnosti Ministarstva pravde, ali Ministarstvo privrede Hercegovačko-neretvanskog kantona je izuzetno zainteresovano da se ovaj problem privrednika na što bolji način i shodno zakonsko rješenje. Znači da se firma može registrovati shodno zakonu najdalje za 7 dana. Prema izvještaju Doing Business Svjetske banke, Bosna i Hercegovina se nalazi na 175. od ukupno 189 mjesta prema uvjetima o pokretanju procesa registracije poslovnih subjekata. Posljedica navedenog je rast nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini, smanjenje stranih investicija,
pogoršavanje cjelokupnog poslovnog okruženja. Darija Bakula, direktorica firme NC Software, nedavno je prošla kroz proces registriranja poslovnog subjekta. Nisam znala gdje se sve nalaze te institucije, koje prvo trebamo da posjetimo, koliko šta košta. Znači, taj sam proces je jako, jako kompleksan i nije jedinstven. Nalazi se na jednom mjestu pa da mi sve znamo. Trebate otići prvo na to mjesto, toliko to košta, da ljudi znaju koliko para treba da se odvoji za određenu registraciju, eto za samu registraciju i koje sve institucije treba da se posjete. Stručni skup održao se u sklopu projekta Boljim poslovnim okruženjem do više radnih mjesta u sklopu programa održivosti civilnog društva u Bosni i Hercegovini. HT Eronet je poslovnim korisnicima namijenio nešto novo i u korak sa svjetskim trendovima za bolju produktivnost usluga Office 365. HT Eronet predstavio novu uslugu Office 365. Naime, usluga Office 365 je namijenjena svim poslovnim korisnicima koji žele dodatno poboljšati produktivnost unutar poduzeća. Također, poboljšava suradnju poduzeća i klijenta. Tako nešto mi je drago da je prepoznato od strane HT Eroneta i da će biti omogućeno lokalnim kompanijama u Bosni i Hercegovini. Ukoliko kompanije u Bosni i Hercegovini žele da opstanu u današnjem dobu, moraju se digitalno transformirati. Digitalna transformacija je sastavni dio ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u bilo gdje u svijetu. Sa ovakvom uslugom on će biti u mogućnosti da smanji troškove, da budu inovativniji, da budu produktivniji i da svojim kupcima na kraju ponude najbolje uvjete sa njihove strane. Tomislav Ruk, član uprave HT Eroneta i izvršni direktor za nepokretnu mrežu, istaknuo je kako realizacija usluge Office 365 ide putem HT Eroneta, putem koordinacije, web portala i nadležnih službi. Omogućujemo fleksibilnost na način da korisnici nakon određenog razdoblja uslugu mogu transferirati na više ili niže. Znači, ne postoji nekakvo ugovorno razdoblje, nego je usluga otvorena potpuno fleksibilno i svaki korisnik će za utrošeni promet, odnosno licence, dobiti zasebni telekomunikacijski račun, tako da apsolutno ukupan odnos je otvoren i stajat ćemo normalno korisnicima na raspolaganju da uslugu koriste najoptimalnije. Ugovor se potpisuje na neodređeno vrijeme, korisnik sam bira dužinu trajanja usluga. Mostarski rukometni premijer liga Zrinski spreman je za nastavak sezone. Povodom početka proljetnog dijela rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine u sezoni 2016-2017 Hrvatski muški rukometni klub Zrinski je organizirao preskonferenciju. Članovi uprave, zatim trener Medić i ostali, osvrnuli su se na nedavnu odluku Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine o prolongiranju početka drugog dijela sezone. Također, govorilo se i o ostvarenim rezultatima u prvom dijelu sezone, zatim o proteklim pripremama i skorašnjim pojačanjima u igračkom kadru Plemića, te o obilježavanju 25. obljetnice kluba. Prema riječima Filipa Garmaza, tajnika HMRK Zrinski, odluka o prolongiranju nastavka rukometne sezone nije išla u prilog rukometašima Zrinskog. Proljetni dio prvenstva trebao je započeti 4. veljače, ali je odlukom Rukometnog saveza početak odgođen za 10. veljače. Temeljem ovoga već jesenjeg dijela rasporeda, mi smo shvatili odmah u početku priprema za ovaj proljetni dio da je nama sam početak. Prva četiri kola gdje imamo baš najozbiljnije protivnike u ova prva četiri kola, da formu i kvalitet igre tempiramo na sam početak lige. Trener Plemića Zdravko Medić također nije impresioniran odlukom Rukometnog saveza. Međutim, i u takvoj odluci trener Plemića pronalazi dodatni motiv za svoje igrače. Ima tu i pluseva, znači odgoda je ta koja može u igračima probuditi još veću želju. Znači, ono, čekam to, evo, sad je konačno došlo, sad sam još gladniji nego što sam bio prije tjedan dana, sad još više želim pobijediti, ja se nadam da ćemo mi tu našu energiju usmjeriti u tom pravcu. Odlični rezultati iz prvog dijela sezone, kojima su zadovoljni i članovi uprave, daju jak vjetar u leđa kada je u pitanju nastavak sezone. Pa ja ću reći da se mi nećemo libiti, i ako nam se pruži bilo kakva prilika glede osvajanja i nekog pehara, a što se tiče kupa, pa ako uđemo u četvrtinu finala, ja bih mogao tu i najaviti pa da ćemo i pokušati organizirati Final Four u Mostaru. Kada su u pitanju pripreme za drugi dio sezone, trener Medić je jako zadovoljan radom svojih igrača. Istaknuo je da su pripremni proces odradili svi igrači, jer su se priključili i dugo ozlijeđeni Damir Džeba i Vedran Delić. Odradili su sve, dajmo reći, Damir je to, Vedran je to odradio na smiju 100%.
Damir još malo s tom nogom kasni, ali na ovih par prijateljskih utakmica koje smo odigrali pokazuje da možemo i to kako računati na njega. U proljetni dio prvenstva HMRK Zrinski ulazi iz dva nova igrača. Posljednja akvizicija bio je Darko Martinović, koji se nakon 13 godina ponovno vratio u Zrinski. Ja ću samo reći kratko da je da će nam sigurno jako dobro doći njegovo iskustvo, njegovo znanje i da će on nekako svoju mirnoću i rutinu prenijeti malo i na ove mlađe igrače kad bude najviše treba. Nakon ozljede koju je zadobio tijekom igračke karijere u Švedskoj, Darko Martinović odlučio se povući s rukometnog terena. Ipak, u suradnju s upravom HMRK Zrinski i trenerom Medićem, donio je odluku o povratku na teren. To neće biti lako nakon 3 godine pauze. Treba ponovno uhvatiti ritam i podignuti fizičku spremu, ali ja se nadam da ću to uspjeti tokom prvenstva u suradnji sa trenerom Medićem. Drugo pojačanje plemića u zimskom prijelaznom roku bio je Željko Kozina, mladi i talentirani vratar iz Čapljine. Tražili smo jednog vratara koji je generacijski, znači blizak, odnosno isti sa ovim momcima na kojima ostaje, na koje se mi u biti baziramo, koji su oni koji bi trebali za par godina iznijeti najveći teret naših planova i želja. Ove godine HMRK Zrinski obilježava 25. godinu postojanja. Tom prigodom u planu je i prijateljska utakmica s PPD Zagrebom. Još je to nekako u zraku, ali ja se nadam da ćemo postići neki dogovor i da će obveze kako našeg kluba, tako i njihovog, da će dozvoliti i održavanje te utakmice. Evo, sve je u najavi, sve je još neko pripreme, ali evo, ja se čvrsto nadam da će do toga doći i da će uveličati to naše slavlje 25 godina postojanja. Drugi dio rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine, rukometaši Zrinskog, otvaraju derbi susretom s vodećim na ljestvici RK Vogošća. Već pomenuta odluka o prolongiranju nastavka neće dovesti do promjena kada je u pitanju izravan prijenos susreta. Izravni prijenos možete pratiti na internet stranici www.3.tv i ovim putem cijela ekipa Prvog TV želi puno sreće. Rukometaši Zrinskog u proljetni dio prvenstva rukometne premijer lige ulaze s trećeg mjesta na ljestvici. Uz RK Borac iz Banja Luke jedina su neporažena momčad na domaćem terenu. Prošloga je tjedna u Mostaru bilo jako svečano, s velikim razlogom jer su proglašeni najbolji sportaši u 2016. godini. U organizaciji Sportskog saveza grada Mostara održana je manifestacija proglašenja najboljih sportaša, sportskih radnika i sportskih klubova grada Mostara u 2016. godini. U seniorskoj konkurenciji za najbolje sportaše proglašeni su Esnet Crnomerović, član karate kluba Mostar, i Ivona Čavar iz sveučilišnog karate kluba Neretva. Esned i Ivona su ostvarili zavidne rezultate u 2016. godini. Među njima svakako treba izdvojiti Esnedovo prvo mjesto na europskom prvenstvu u Fudokan karateu, a od Ivoninih rezultata ističu se brončana medalja na svjetskom prvenstvu u Lincu i prvo mjesto na sveučilišnim igrama u Zagrebu. Želio bih da se zahvalim gradonačelniku, sportskom savezu i gospodinu Hasanu Šišću, koji uvijek daju podršku meni i ostalim sportistima našeg grada. Mogu reći da mi je velika čast i zadovoljstvo što sam već drugu godinu za redom izabrana za najbolju sportašicu grada Mostara i drago mi je što sam također titulu najbolje sportašice Bosne i Hercegovine donijela baš ovaj grad. U timskoj konkurenciji titule najboljih odnijeli su Hrvatski športski klub Zrinski u muškoj i sveučilišni odbojkaški klub Mostar u ženskoj konkurenciji. Prema riječima gradonačelnika Mostara Ljube Bešlića, rezultati sportaša grada Mostara su vidljivi i mjerljivi, ali da uvjeti u kojima oni rade nisu adekvatni. Ono što bi mi trebali iz drugog dijela sfere koji se bavimo i politikom i nekim drugim stvarima, trebali omogućiti sportašima svakim danom sve bolje uvjete za rad, da imaju sve ono što im treba da njihov rad bude nesmetan i da na takav način sve bolje predstavljaju grad Mostar u Bosni i Hercegovini i svijetu.
Titule najboljih sportaša dodijeljene su i mlađim kategorijama, odnosno juniorima i kadetima. Također dodijeljena su i posebna priznanja za ostvarena izuzetna dostignuća u 2016. godini, koja su pripala boksaču Damiru Belji, plivačici Amini Kajtaz i športskom plesnom klubu Zrinski. Priznanja za životno djelo dobili su Hasan Lugić i profesor dr. Vojo Višekruna. Posthumno je priznanje za razvoj nogometa u Hercegovini dodijeljeno Slavku Krešiću te za razvoj rukometa Goranu Sutonu. Bilo je to još jedno izdanje pregleda najvažnijih događaja u proteklom tjednu Prvog TV. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost i doviđenja.